Hrvatska muška rukometna reprezentacija, koja je osvojila srebrnu medalju na svjetskom prvenstvu, završenom u nedjelju u Oslu, sletjela je u Zagrebačku zračnu luku. Od tamo su se zaputili prema navijačima. Po ulasku u hrvatski zračni prostor, avion s hrvatskim reprezentativcima dobio je počasnu pratnju borbenih zrakoplova Rafala, a zatim je i preletio glavni zagrebački trg Josipa Jelačića, na kojemu se već okupilo više desetaka tisuća navijača kako bi pozdravili osvajače novog odličja. Dragi Hrvati, neka ovaj doček i ovaj video ostane uspomena na ovaj prekrasan dan. A meni dozvolite da pozdravim dvije globalističke ljevičarske gube. Briselski namjesnik koji je pobjegao u Brisel i Tomašević koji se sakrio kod Mileta u podrum. Jer ipak, Thompson je Hrvatska, a guba ne pripada Hrvatskoj. Uživajte. Dame i gospodo, čovjek kojeg smo osvojili na prvu, a i on nas definitivno, izbornik Dagur Sigurdsson! Nakon izbornika stiže nam Vera Načinović! Nakon Verona, Josip Šimić! Leon Šušnjarov je sljedeći! Ovako će biti bolje. Nakon Leona, ljudi moji, Marin Šipić! Najljepši brk reprezentacije. Filip Glavaš! Ovdje nama super Mario Šoštarić! Stiže nam čovjek sa dva imena, Luka Lovre Tvorica! Luka! Evo nam još jednog Maraša, Mateo Maraš! Pozdravimo ovo velikim pljesnom Ivana Martinovića! A stiže nam i Ivano Pavlović! A sada, dame i gospodo, čujte i počujte, Igor Karačić! Idemo svi! Luka Cindrić! Najbolji obrambeni svijeta! Pa stiže Marko Babić! Ajmo sad veliki pljesak i lisak! Din Lučić! A stiže i moj Jelenko! Zorimir Srna! Čovjek koji nam može da dopuštaju pravila igrali sa jednom rukom. David Mandić!
učiteljici, jedan jedini neponovljiv, David Kuzmanović! Kuzman! Dragi prijatelji rukometa, stiže nam Ivan Pešić! A sada institucija, ikona, sinonim za rukomet, čovjek koji nas je zadužio nebrojeno puta u svemu, odličan pet, kapetan Domagoj Dufman! Izbornik Hrvatske rukometne reprezentacije. Thank you for everything, Mr. Dagor. And how do you feel? You are totally crazy people. Oh, gdje nitko? Do you have maybe some message for the fans here and all over the world? Yeah, I just want to say I love you, I love my team, but I love Pešić the most. Hvala vam još jednom, dame i gospodo, Dagur! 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 To je naš izbornik, a sada čovjek koji valjda jedino nije obranio diplomski, Dominik! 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 Da vas čuje! Kuzma! Kuzma! A ne znam ni sam što da pitam, kako se osjećaš, neka poruka za sve ljude ovdje. Pa evo, prekrasno se osjećam, ovoliko ljudi nisam mogao ni zamišljati, stvarno hvala svima što su došli. Neka poruka za učiteljicu? Nadam se da prati i dalje. Dobro, neki planovi za dalje, ono što je najljepše u ovom svemu, što su se mladi zaljubili u rukomet, što ponovno osim nogometa igraju rukomet na ovim terenima, što bi im rekao, zašto rukomet? Pa mislim da je, evo, ovo je zašto, ovo je stvarno prekrasno i nadam se da će djeca koji krenu trenirati rukomet imati priliku ovo iskusiti. Pozdravite ga velikim pljeskom! Dame i gospodo! Dominik! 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 Dajte još jednom, Kuzma! A imali smo nekad u neka davna vremena prvi brk Hrvatske, to je bio Mate Mišo Kovač. A sada je to, dame i gospodo, prvi brk Hrvatske, Filip! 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 Filipe, kako si ti, kako se osjećaš? Odlično, hvala ljudi, evo ovo je ostvarenje snova i danas je lijepo biti Hrvat. Ok, dečki su ga dočekali, ajmo pljesak za Filipa, fino. Još, Filipeć. Što je s brkom, to ostaje još neko vrijeme. Pa dao sam obećanje, mislim da će brk nestati nakon ovog prvenstva. Možda i neće, evo. I za kraj poruka svima onima koji su se opet zaljubili u rukomet. Hvala, drago mi je da smo mi to omogućili. Danas je stvarno predivan osjećaj biti ovdje, biti
Hrvat i vidjeti ovolike ljude u ovolikom broju i hvala vam jer bez vas nema ni nas i hvala vam još jednom. Svaka čast. Dame i gospodo, Filip Ivan Pešić! Ja stvarno nemam nikakvo pitanje posebno za tebe. Mogu ti se samo u ime svih hrvatskih navijača, svih Hrvatica i Hrvata zahvaliti i zamolite za jednu lijepu poruku našim navijačicama i navijačima. Evo, onako iz srca. Dobar dan, evo, želio bih vam zahvaliti. Želio bih se kao prvo zahvaliti vam jer bez vas ovo ne bi mogli napraviti. Bez vas ovaj uspjeh ne bi bio moguć i evo, stvarno ovo što smo mi napravili, ja još ne vjerujem, vjerojatno ću za 10 dana biti svjestan i ne znam, evo. Da ga. I da dignem. Ja kažem Ivan, vi kažete Ivan. Puno vam hvala na ovome, jer napravili smo nešto neviđeno i nadam se da će buduće generacije uz vas isto ići dalje. Evo ja, Dule i Kara smo odlučili nakon 2005. kad smo počeli reći da je dosta i evo, želim vam se zahvaliti svi ovih godina što ste nam davali podršku. Još, veliki pljesak, dame i gospodo, jedan jedini neponovljivi, Ivan Pešić! Ma, teško je to, zaista emocije su nas sve preplavile, ali kad je čovjek dobio poziv, nije niti sekunde razmišljao da se ne odazove hrvatskoj reprezentaciji. Igor Karačić! Igore, jel si siguran? Pa znaš za šta? Hoće biti zadnja? Zadnja je. Isto, nemamo puno pitanja. Jedna zadnja poruka, evo, našim navijačima. Pozdrav svima. Mislio sam da je ova ekipa ovdje najluđa iza mene, ali vi ste najluđi ovdje. Hvala vam od srca. Hvala vam od srca, prelijepo vas je vidjeti u ovolikom broju. Nadmašili ste i 2020. godinu, tako da stvarno niko nije normalan. Ne? Pa kaže, ovdje nitko nije normalan. Ovdje nitko nije normalan. Slušamo te dalje. I za kraj što mogu reći, ljubav, zajedništvo i vjera nas spaja i neka tako ostane do kraja. Dame i gospodo, Igor! A sada, bilo je ne dobro, nego prekrasno dok je trajalo. A ovo su najdraže dvije riječi, ime i prezime koje ću još jednom izgovoriti 3 puta zajedno sa svima vama. Domagoj! Duvnjak! Dođi! Ne znam. Dragi prijatelji, jedan veliki, najveći pljesak na svijetu za ovog predivnog čovjeka, dragu osobu. Isto, ja znam da on voli puno pričati i jedva je čekao da sleti s osla tu. Dule! Znači nema pitanja. Okej. Ima pitanja, molim evo. vas. Nešto ću vam reći. Znači ova ekipa. Dule, mi te volimo! Znači ova ekipa ne bi ušla u finale
bez vas. To je sigurno. Molim vas, budite podrška ovim dečkima. U budućnosti, bilo šta da se dogodi, bude im podrška. Navijajte za njih. Molim vas, hvala Zagreb, hvala Hrvatska. Svi smo mi Domagoj! Svi smo mi! Domagoj! Domagoj! Motaj kamove, gasi sve, brate. Tako je, vjerojatno Domagoj, kad se sjeti svega što je bilo, suza krene. Pripremite se polako za ono što slijedi! Dame i gospodo, oni su ga htjeli, oni će ga i dobiti. Ali prije svega, Ivane, još jednom za našu srebrnu zlatnog sjaja hrvatsku reprezentaciju. Ovo je jedan veliki pljesak za naše srebrne rukometaše. A sada, dakle, Neno Nimčević, autor tekstova i Hrvatske ruže, himna praktički ove naše reprezentacije nakon daleke obale i morske vile, dame i gospodo, Marko Perković-Thompson. Kapetane, hvala ti za sve one suze radosnice, za onu ljepotu koju si pokazivao i sjećamo se uvijek. I sjeti se ti današnjeg i večerašnjeg dana, nek ti ostane u srcu i nama ćeš ti ostati uvijek. Zapratite kanal King Invictus Official. Svakodnevno pratimo i neovisno izvještavamo o vijestima u Hrvatskoj. Borba počinje gdje mainstream završava.